Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji. Dobrodošli u novo izdanje Vukovarskog mozaika koje smo prigodno posvetili programu Dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Vukovar, mjesto posebnog pijeteta, naziv je komemorativnog programa kojim je u krugu Vukovarske bolnice započelo obilježavanje Dana sjećanja na žrtvu Vukovara. Ovogodišnju kolonu koja se iz dvorišta bolnice zaputila ka memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata predvodili su svi branitelji Vukovara. Prema nekim procjenama 100.000 ljudi obilježilo je 25. obljetnicu stradanja grada heroja, a pristigli su iz svih krajeva Hrvatske. Uz njih u Vukovaru je boravio i cijeli državni vrh te predstavnici Katoličke crkve predvođeni kardinalom Josipom Bozanićem. Bitka za Vukovar u kojoj je poginulo i ubijeno 4000 ljudi počela je 25. kolovoza. Oko 1800 hrvatskih branitelja, među kojima je bio i veliki broj dragovoljaca iz cijele Hrvatske, uspjelo je Vukovar braniti gotovo puna 3 mjeseca. Obrana grada slomljena je 18. studenog 1991. godine. Po prvi puta obilježavanje obljetnice sloma obrane Vukovara počelo je okupljanjem na gradskom stadionu. Okupili su se hrvatski branitelji zajedno s članovima obitelji poginulih, ubijenih i nasilno odvedenih. Nažalost, 25 godina nije bio takva praksa. Ja bih volio ova praksa da bude za u buduće uvijek, da branitelji Vukovara predvode kolonu i svi ostali da idu iza njih. Već je prije početka programa obilježavanja sjećanja na žrtvu Vukovara naboj emocija. Časno, ponosno i dostojanstveno, kao i 91. samo sad. Nemam oružje pored sebe, ali jednako mi je koji onda. I 25 godina posle, ponosa sam na sve. I na sebe i na ovu moju braću po oružju koju vidite ovdje. Ponos, ali i tuga. Nema kažnjenih za neviđene zločine počinjene prije 25 godina. Ja sam majka. Neću zaboraviti, neću ni oprostiti. Vjera i crkva neka čini svoje, ali kad bi ja nekom, ni ne traži niko oprost i ne treba ga da traži, ali ja kao majka ni oprostiti, ni zaboraviti. Nek mene Bog oprosti, ali ja njima ne mogu, a niko nije ni tražio od nas oprost. Oni još se steče dojam da smo mi agresori, a oni da su oni žrtve. Ili nas izjednačuju. Ne može biti jednako. Moj sin pred kućom branio svoj prag, a oni su iz Srbije došli u moju kuću mene istjerati i srušiti. Istjerali i srušili. Pale su brojne žrtve, ali nisu ipak uspjeli. Hrvatska se četvrt stoljeća poslije klanja žrtvi Vukovara. Dan je ponosa i sjećanja na žrtvu 1991. obilježavamo ga pod trajnim sloganom Vukovar, mjesto posebnog pijeteta. A grad? Zanj ne brinite. On je sve vrijeme bio u vama samo skriven da ga krvnik ne nađe. Grad, to ste vi. I mislim da je to najbolji način zapravo da u zajedništvu odamo počast onome što se događalo upravo na ovome mjestu prije 25 godina. I uz svu tu tešku emociju opet raduje ta spoznaja da je iz godine u godinu zapravo svijest o važnosti i veličini Vukovarske bitke i branitelja grada Vukovara raste. Rast svijesti o sjećanju na žrtve Vukovara na sve one koji su pali u obrani grada za koji je bitka počela 25. kolovoza kada su bivše JNA i srpske paravojne postrojbe krenule u opći tenkovsko-pješački napad na Vukovar, a sve do tog 18. studenog 1991. odoljevalo se nadmoćnom agresoru. Ono što su zamišljali oni kad su dali svoje živote, a mi danas da stvaramo bolju Hrvatsku na tim temeljima. U srpske koncentracijske logore nakon sloma obrane grada odvedeno je više od 7000 zarobljenih hrvatskih branitelja i civila, a iz grada je prognano oko 22.000 Hrvata i ostalih nesrba. Među njima i ova djevojčica, Željka u plavom kaputiću, kadar koji je obišao svijet.
25 godina poslije Željka ponovno u koloni. Ovoga puta s njom je njezina kći, koja je Vukovarom koračala zajedno s hrvatskom predsjednicom Kolindom Grabar-Kitarović, a zajedno s njima i udovica Blage Zadre. Obnova vodotornja i obnova simbola obrane. I njime želimo poslati poruku da u nama ne stanuje mržnja, već samo volja da ponovno izgradimo blagostanje i mir. Ovaj dan sjećanja prigoda je da još jednom izrazimo naše duboko poštovanje i zahvalnost hrvatskim braniteljima, svima onima koji su dali život za Hrvatsku, za slobodu moderne Hrvatske, da se uvijek prisjećamo njihove žrtve i da ovo jedinstvo Hrvatske koje vidimo u Vukovaru bude poticaj za djelovanje prema budućnosti. Budućnost da, no ne smije se odustati ni od traženja nestalih i kazne za zločine. Nadamo se da će vlada usmjeriti snage u onim bolnim pitanjima, to je pitanje nestalih osoba u našem gradu i procesuirane racije zločinaca. Po podacima Vukovarske bolnice, do sloma obrane grada ubijena su ili poginula 1624 branitelja i civila, te je ranjeno njih više od 2500. Tuga i bol. Nemam što reći, nego samo da želim što prije, makar prošlo i 25 godina, da odgovaraju oni koji su krivi za teški zločin počinjen na Ovčari i da se pronađu oni koji su ubijeni na Ovčari, a još nisu pronađeni, a među njima i moj suprug. Vukovar 2016. godine, 25 godina poslije Vukovar, mjesto posebnog pioteta, kolonom sjećanja prolaze tisuće ljudi, svi s jednakim osjećajem, izmjenjuju se tuga i ponos. Tragična obljetnica, međutim opet s druge strane osjećamo i ponos, jedinstvo Hrvatske, zadovoljan da ovoliko ljudi dolazi podržati ovu obljetnicu i što reći, ne daj Bože da se ikad više ponovi. Tuga je uvijek u srcima i Vukovaraca, ali i svih Hrvata i ovo je biti spomenik Domovinskom ratu, ovaj cijeli grad, stvarno mjesto posebnog pijeteta. Možda se ne možemo u njega zaklinjati ostalih 364 dana, ali u koloni sjećanja vladalo je jedinstvo. Danas smo svi ponosni ovdje. I ponosni, i tužni, i sretni. Sretni možda i zbog toga što nema politikanstva, na sreću, više u ovoj koloni. Pa gledajte, to su bili samo pokušaj i ono što mi naglašavamo u Vukovaru, mi nikad nismo dozvolili od prvog dana bilo kakve govore. Uvijek je to bilo, znači, pijetet spomena na one koji nisu s nama. Zahvalio bih svim palim civilima, braniteljima, u čitavoj Hrvatskoj, posebno danas u Vukovaru i Škabrnji, što su nam dali slobodu. Vječna im hvala i slava, pokoj vječni im. Grad heroja, misao je koja se najčešće protezala u koloni sjećanja. U organizaciji Udruge roditelja i obitelji zarobljenih i nasilno odvedenih hrvatskih branitelja Vukovarske majke, prigodnim programom pod nazivom Žrtva Borova naselja za domovinu, obilježena je 25. obljetnica stradanja te Vukovarske gradske četvrti u Domovinskom ratu. Slomivši otpor Vukovara, Jugoslavenska narodna armija zajedno s paravojnim postrojbama ušla je u Borovo naselje, zapalivši potom posljednji bedem koji odigra ulogu i skloništa i ratne bolnice za stanovnike ove četvrti. U spomen na stradale hrvatske branitelje civile, brojna izaslanstva položila su vijence i zapalila svijeće pod nos spomen ploče na ostacima Borovo Komerca. I nakon 25 godina ruševine skladišta nekadašnjeg giganta svjedoči o tragediji herojskog Borova naselja. Ostaci Borovo Komerca svake godine bude nelagodu i Bošku Marinu, jer 19. studenog 1991. godine bio je upravo ovdje. Tu je počelo masovno ubijanje, da ne kažem, naših ljudi. Ja sam, evo, na sreću, dva puta izvođen na srijeljanje, ali izvukao sam živu glavu. Valjda sa pomoći onoga od gore. Nakon što su dimom i plamenom natjerani da izađu nad ljudima, mahom civilima, uz manje dio branitelja krenuo je krvavi pir. Tu su nas poredali kako je ovaj put, evo, točno ovako kako izgleda.
tenkovi su bili na sve strane i onda kolona je išla polako, lagano prema bolnici i prema sad Mengesu tamo gdje je INA, gdje je Konzum i tu su nas počeli, to je bio mračak, tu su nas počeli pretresat, širi noge vamo tamo tu, znači mi koji smo bili ranjeni, koji nismo imali ni dokumenta, nas su stali sa strane, ljude su odvodili tamo prema željezničkoj postaji, tamo su se čuli pucnje, to smo poslije skužili da su i ubijali tamo. Nas su vratili nazad na cestu i u autobuse i za Mitrovicu. Oni koji nisu ovdje ubijeni, koji su odveženi u logor, oni su došli u logore Stajićeve u Begejce. Ja sam bila sudionik u Begejcima kad su njih dovezli i znam kako su prošli, kako su ih mlatili i ubijali. Posljednji put ovdje je viđeni Mirabel Matičić. Koji je bio ranjen, ležao je tu u Borovu Commercu. Još do danas ništa ne znam za njega. Dovoljno neprijatelju govori što je u dva dana, prvo u Vukovaru, a potom i u Borovu naselju, svoj bijes najviše iskalio na mjestima gdje je bilo najviše ranjenika i civila. Prvenstveno cilj mi je bio da sve ono što je bilo dole, ne samo ranjenici nego i civili, sve skupa da se to zajedno zatrpa. Iz tog razloga su iz svih raspoloživih sredstava svojih titanitkovskih i minobacača i svega artiljerijskog što su imali, lupali su po Komercu. Jer su ovdje svoj spas tražili mnogi, 800 ljudi, među njima 200 teških ranjenika. Tijekom same opsade poginulo je 176 civila i branitelja, no najmanje 50 ih je ubijeno nakon okupacije, dok je još toliko na popisu nestalih osoba. Ovdje stradalo negdje oko 300 ljudi. Vukovaru ostaje nedopustiti zaborav. Mislim da je jučer poslana poruka da smo svojom nazočnošću, svojim mnoštvom, svojim zajedništvom, svojim dostojanstvom svi skupa pokazali ono što nosimo u sebi i vrijednosti koje njegujemo u sebi. To je naravno sjećanje na hrvatske branitelje i na žrtvu Vukovara. Prigodnim programom, vijencima i svijećama položenim pod nos spomen ploče na mjestu nekadašnjeg Borovo Commerca brojna izaslanstva odala su počast žrtvama. Herojima i nevinim žrtvama Borova naselja u čast krenula je ponosna kolona sjećanja. Šta se tu može? Samo tugovati. Koja je vaša poruka s ovoga mjesta? Pa pogledajte, evo, ovo se ne smije zaboraviti, pobili smo sad. Hrvatskom narodu je zadnjih 70 godina izbrisana kolektivna memorija, a tu se vraća ta kolektivna memorija. Uz preživjele branitelje, civile i članove obitelji žrtava i ove godine hodali su građani i branitelje cijele Hrvatske, ali i članovi udruga susjednih država. Danas sam ovdje da se osjećam sa porodicama, jer ja sam iz te porodice koja sam preživjela, koja sam izgubila 8 članova. Uz molitvu sudionici kolone u spomen na križni put branitelja i civila Borova naselja 1991. godine završili su dolaskom do crkve Svetoga Josipa Radnika, gdje je služena sveta misa. Posljednjeg dana obilježavanja 25. obljetnice tragedije Vukovara 1991. godine program je bio posvećen žrtvama Veleprometa i Ovčare. Velepromet je bio najveći logor osnovan tijekom Domovinskog rata, kroz koji je prošlo više od 10.000 ljudi, od kojih su mnogi mučeni i ubijeni. Ubijenim i nestalim hrvatskim braniteljima i civilima počast su odali članovi udruge djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja. Devetim mimohodom vise naš ponos, mi smo vaša snaga, koji je krenuo od memorijalnog groblja pa sve do Ovčare, na kojemu je upriličen program pod nazivom Ovčara vječna rana. Molitvom se kroz spomen obilježja masovne grobnice odala počast za više od 250 likvidiranih ranjenika, medicinskog osoblja, branitelja i civila, koji su svoj križni put okončali upravo na ovom poljoprivrednom dobru u zajedničkoj grobnici. Ovdje sam bila zarobljena, dvije noći sam noćila baš u baraci ovoj što je ploča ima na njoj i nakon te dvije noći i dva dana sam odvežena u Begejce u logor gdje sam odležala mjesec dana. Kad sam se vratila počela sam tražiti odmah supruga, evo ni dan danas ga još nisam pronašla. Sin mi je ranjen koji je 80% invalid, čerka mi je tu silovana i ostalo sve što je bilo. Čerka od 13 godina je ranjena. Ja sam ranjen, imam ja, nisam znao da imam šrapnel. Ja sam
bio su 20% invalid. Da li smo mi svi u logore koji smo prošli, 20% svi smo dobili? Da li se preispitalo kako smo mi prošli? Da li je iko preispitao ovdje kakve smo mi otrove progutali, kakva smo mi, šta preživljavamo? Mislim da sam zadnji odavde ušao tamo u stolariju. A u stolariju ko je bio ušao, ko je prije mene, mislim onog i ko je izašao, taj se više nije vratio. Tako da ja sam zadnji ušao i onda kad su došli autobusi da nas voze za Mitrovicu, onda sam ja izašao, nisam znao šta se dešava. Niko neće da izađe više. I onda kad smo došli u autobus, onda mi ovaj rekao ko je izašao, taj se nije vratio. Kako su postupali prema vama, jer evo za Velepromet 1991. godine, kažu bi je to deveti krug pakla? Pa znate šta, ja kad sam došao, ja sam inače rođeni Vukovarac, i kad sam došao, oni su samo rekli, evo ga, i spustili me dolje i nogama i rukama s čim su stigli. I onda su me doveli, ovamo, ovaj jedan Drago Šušljik, on mi je turio pištolj u usta, htio me ubiti, onda jedan od njih isto me eto tako spasio. Kasnije su mi htjeli vidjeti šta sam ručao, no jer prije toga su jednom odsjekli uši tu, grozno je bilo, mislim grozno. Okupljeni ovdje u dvorištu Veleprometa, sramotnog mjesta zločina i torture od prije 25 godina. Želimo moliti za sve naše sugrađane koji su prošli kroz ovo dvorište i ove hangare patnje, zla i smrti, a koji i danas među nama žive kao živo svjedočanstvo i spomen. Na osobit način želimo moliti za pokoj duša svih onih koji su ovdje mučki ubijeni. Velepromet to je najveći logor poslije Drugog svjetskog rata na prostoru Europe. Ovdje su deseci tisuća ljudi doveženi nakon okupacije i pada grada u srpske ruke i ovdje je ubijeno 713 ljudi. Nažalost, ponavljam to stalno i ponavljat ćemo to stalno, uprkos svemu što je Hrvatsko društvo logoraša podnijelo kaznenu prijavu za 1000 ljudi za zločine na Veleprometu, nikada Državno odvjetništvo Republike Hrvatske nije podignulo, a kamoli da je održano suđenje i da je neko osuđen za te zločine. Čast nam je vidjeti ovoliko veliki broj prisutnih članova obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja i vas, suborce naših roditelja, kako danas 25 godina od masakra koji se dogodio na Ovčari, od zločina koji nas toliko boli i koji svake godine stvara sve veću bol i sve veću ranu. Čast nam je vidjeti da ste danas na godišnjicu ove strašne tragedije došli u herojski grad Vukovar i svih krajeva Hrvatske. I siguran sam na tom tragu da će svijest o Domovinskom ratu u Vukovaru 1991. samo rasti, jer naprosto mislim da smo svi to skupa pokazali kroz ove godine. To je jedino istinsko čisto što nas sve skupa veže, gdje nemamo podjela, gdje smo svoji, i mislim da je obaveza na svakom od nas da to njegujemo, čuvamo što bolje možemo i što duže možemo. Ministre, u svom ste govoru upravo poručili ovdje djeci i ostalim članovima obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, nećete dati da se ta žrtva zaboravi i da zločinci ostanu neosuđeni i nekažnjeni. Međutim, 25 godina iza nas, vrijeme prolazi. Nažalost, učinjeni su mnogi propusti, to je činjenica da za ovu žrtvu nitko nije odgovarao. To ne možemo pripisati slučajnosti. I kao ministar hrvatskih branitelja zaista inzistiram da se te radnje istražne koje su provođene, ti iskazi, na stotine iskaza koje su dali članovi obitelji, da se aktualizira i da Državno odvjetništvo konačno 25 godina učini nešto kako bi počinitelji odgovarali za ovaj strašni genocid, za ovaj strašan zločin koji je učinjen ovdje na području Vukovara, ali u konačnici na svim masovnim stratištima u Republici Hrvatskoj.
devetu godinu za redom, mimohodom, mi smo vaš ponos, vi ste naša snaga, članovi vaše udruge, ali evo kako vidimo brojni drugi građani poručuju nećemo vas zaboraviti. Tako, već devetu godinu udruga djece poginulih i nestalih hrvatskih branitelja Domovinskog rata organizira ovaj mimohod kojim da simboličan način spajamo dvije najveće masovne grobnice iz Domovinskog rata. To je memorijalno groblje žrtava iz Domovinskog rata i Ovčara. Zamisao nas je bila na simboličan način upravo to spojiti, obzirom da u udruzi imamo članove iz svih krajeva Hrvatske, a kako bismo počast odali svim poginulim i nestalim hrvatskim braniteljima. Ja sam imao sreću da mogu pronaći svog oca, odnosno našo, znao sam gdje je poginio, a mnogi ne mogu odnijeti svijeću kao ja svom ocu. Godina za godinom prošlo ih je 25, bol je ostala jednaka kao 1991. Jeste, nažalost. Ta bol nikada neće proći. To je uvijek bolno, tužno, pogotovo kad dođete na ovo mjesto, razmišljate kako je to moglo biti, kako je to dijete od 16 godina preživljavalo sve te trenutke dok, što se kaže, dok ga nije pogodio posljednji metak ili već šta, ono, ne znamo točno šta je bilo, ali pretpostavljamo da su pucali u njih. Ali evo, tu moramo biti. Ja sam rekla dok budem mogla hodati, dok bude me zdravlje služilo, ja ću biti na ovaj dan ovdje. Darko Naš, Franjo Naš, Ivan Nejašnić, Jean-Michel Nicolier. Vukovar nisu branili samo branitelji hrvatske nacionalnosti, bilo je tu i Francuza, Njemaca, Srba, Albanaca. Mnogi od njih još uvijek nisu nađeni, nisu među posmrtnim ostacima na Ovčari. Klaudija, i tvoj otac doveden je na Ovčaru. Tako je, njemu se zadnji trag gubi na Ovčari i tu se vodi kao nestao. Kao što ste rekli, sudjelovale su razne nacionalne manjine i jako mi je drago što je bilo i Francuza i Albanaca i ponosa sam na to, evo, ponosna, ružno je reći, ali evo, da išu u obranu naše domovine i mene danas u današnje doba učinio sretnom. A ono što mene čini sretnom je ta istina koja se još uvijek nije doznala. Još uvijek imamo nestale osobe između kojih je evo i moj otac. I ono što ja želim i moja poruka koja bi bila, želim istinu. Želim njegove posmrtne ostatke, da odem negdje zapaliti tu svijeću i da sam konačno ja mina i da tek mogu nastaviti onda svoj život živjeti u miru. Upravo na Ovčari skončao je i prvi glas ratnog Vukovara. Novinaru i uredniku Hrvatskog radija Vukovar Siniši Glavašević u spomen i ove godine održan je tradicionalni novinarsko-književnički susret Grad, to ste vi. Tema ovogodišnjeg okruglog stola bila je izazovi suvremenog novinarstva u aktualnom društveno-političkom okruženju i u službi običnog čovjeka. Od dva tjedna Vukovar i njegovih 35.000 ljudi čeka milost i oprost od Zagreba za nešto za što i nije kriv. Niti jedan grad u Hrvatskoj nije dao više za nezavisnost Hrvatske. Niti jedan grad nije sa manjom vojnom silom obranio veću koricu hrvatskog kruha, pa opet to kao da nije dosta. Ovo je samo jedan od mnogobrojnih sačuvanih tonskih zapisa koje je svakodnevno u hrvatski eter iz opkoljenog Vukovara emitirao Siniša Glavašević. Novinar, publicist, prozaik, jedini glas nade, jedini glas koji je uopće dopirao iz Vukovara. Ubijen je na Ovčari 20. studenog 1991. No njegovo nasljeđe za buduće generacije od neprocjenjive vrijednosti. Iz razloga što je on, možemo reći, prvi otac hrvatskog ratnog novinarskog izvjestiteljstva i upravo zbog njegove činjenice i objektivnog izvještavanja izgubio je život. Grad, to ste vi. Ime njegove najpoznatije priče, priča o gradu, nosi ujedno i naziv tradicionalnog novinarsko-književničkog susreta koji se održava njemu u spomen. Na okruglom stolu na temu suvremenog novinarstva u aktualnom društveno-političkom okruženju i u službi običnog čovjeka sudjelovali su novinari Andrija Jarak, Hloverka Novak-Srzić, Ivana Petrović i književnik Zoran Žmirić. Vukovar je mit, epopeja na kojoj je stvorena naša država i te temelje nitko ne smije dovoditi u pitanje, ustvrdila je novinarka Ivana Petrović. Vukovar, nažalost, je ostao u crnoj rupi svake pravde, i međunarodne pravde i domaće pravde, ostaje u crnoj rupi politike i ostaje u crnoj rupi historiografije, koja je nešto možda malo bolje od ove prethodne tri kategorije, ali još uvijek nedovoljno upotpunjena.
ranjena. Vukovar je osim toga bio ključan dio u tužbi Hrvatske protiv Srbije za genocid. Mnoge stvari tada su utvrđene, no ipak još uvijek nedovoljno, nastavila je Petrović. Mislim da svi skupa, prije svega građani Vukovara, ali i svi mi Hrvati i svi naši sudržavljani dobre volje, bez obzira su etnički Hrvati ili ne, se moramo potruditi da vukovarska tragedija bude u istini kompletirana. Jer ako se to ne dogodi, sve ono drugo što će se događati nakon toga je cinizam. A cinizam je, kaže, graditi tezu o pomirbi, jer to je na ovako klimavim temeljima nemoguće. Mir je djelo pravde, znači pravda je temelj. Pravda stvara osjećaj krivnje, krivnja stvara pokajanje, pokajanje stvara želju, odnosno potrebu za oprostom, a oproštenje stvara pomirenje. To je jedan dugi proces koji ne mogu voditi političari i politike, koje moramo voditi mi kao društvo u cijelosti, ali pravda je nužnost, a za Vukovara pravde nema. Kada je riječ o izazovima suvremenog novinarstva, zadnjih godina hrvatsko novinarstvo traži znanje, a znanja baš nema mnogo. Potrebno je stalno nadograđivati se i učiti, postrožiti kriterije, pratiti suvremene trendove, a ne biti površni interpreti ili lobisti, zaključila je Petrović, dodavši, mi smo ipak novinari. Baš kao što je to 1991. bio Siniša Glavašević. Vukovar neće biti dalj. Vukovar neće i ne može prihvatiti da bude žrtvovan, jer je slobodan i kraljevski grad 2 godine više od Zagreba. 46 novih teških ranjenika, a spisak poginulih duži je no ikad prije. Nema niti jednog dijela fronte koji nije izložen pritisku i zato Vukovar nudi Hrvatskoj, Europi i svijetu. Ili će hrvatske vlasti učiniti sve da dođe do trajnog prekida vatre, ili će poslati neophodnu i djelotvornu pomoć, vojnu, ili će evakuirati cjelokupno civilno stanovništvo ovog područja. Postoji još jedna mogućnost, a to je potpuno i konačno uništenje grada i masakr stanovništva, kao i 250 teških ranjenika. Međutim, na nju ovdje nitko ni ne pomišlja. Heroji ovoga grada potrebni su još neko vrijeme kao živi svjedoci ovoga rata. Hvala Zagreb, nemojte mi to otjeći. U danima posebno teškim za Vukovarce uz rijeke ljudi u Vukovar su pristigle i brojne donacije za obnovu vodotornja, simbola hrvatskog zajedništva. 91. godina, rat, grad okupiran, ranjenici u vukovarsku bolnicu stizali su svakog časa, a liječnici su se za njihove živote borili zadnjim atomima snage. Ovi kadrovi od prije 25 godina i dalje su mučni, kako onda, tako i danas. To su teški dani, to je težak period u mom životu, ali sa druge strane težak mislim na sve ono što smo morali odraditi. Ali pritom izuzetno ponosni na sve ono što smo uspjeli u tim trenucima napraviti, spasiti puno života, spasiti puno ranjenih, i mislim da apsolutno su to osjećanja koja se miješaju. Za svo herojstvo, posao, učinjeno dobro djelo, hrabrost i odlučnost, ratni liječnici na 12. znanstvenom stručnom simpoziju nagrađeni su medaljama časti. Medalja je uručena i ratnoj ravnateljici, doktorici Vesni Bosanac. Mi evo godinama već ove dane provodimo sve zajedno ovdje i to nam pomaže da proživljavamo sva naša sjećanja koja nosimo duboko u sebi, tako čvrsto, tako vjerno, kao da se sve dogodilo prije nekoliko tjedana ili nekoliko dana. To je sigurno nešto najveće što jedan liječnik može dobiti, pogotovo što to dobijamo od naše krovne udruge Hrvatske liječničke komore, i to je najviše priznanje i to sigurno moram vam apsolutno goditi i laskati i dati vam do znanja da ono što ste radili prije 25 godina da je vrijedilo nešto. Ovo je zapravo priznanje za sav naš rad, za onaj trud koji smo obavljali tada 91. godine i poslije, kada smo bili zajedno sa svojim sugrađanima i sa svojim suborcima i u drugim brigadama i u domobranima i nakon povratka u Vukovar, gdje smo bili stalno prisutni, pa i sada smo ovdje. U ondašnje vrijeme svi liječnici opće prakse s područja grada Vukovara bili su povučeni na rad u vukovarsku bolnicu, jer bolničko osoblje nije moglo samo odrađivati taj posao. Sjećam se jednog liječnika koji je preskakivao preko nosila ranjenika i rekao, ja više to ne mogu, i zatim se izgubio iz Vukovara.
15. kolovoza je započelo prvo granatiranje Vukovarske bolnice, da bi zrakoplovi JNA bolnicu prvi put bombardirali 24. kolovoza 1991. godine. Do 20. studenoga u bolnici je već bilo zbrinuto 4000 ranjenika. U najtežim danima na ustanovu je svakodnevno padalo prosječno oko 700 granata. Liječnici i ostalo medicinsko osoblje je danonoćno radilo, bez dovoljno lijekova, sanitetskog i ostalog materijala, struje, hrane i vode. I baš zbog toga je i ministar zdravlja pohvalio dodjelu medalje časti. Ja mislim da nijedan Hrvat ne smije zaboraviti Vukovar, žrtvu Vukovara, herojstvo Vukovara, ali isto tako ne smije zaboraviti ni ono što je dala Vukovarska bolnica u nemogućim uvjetima koliko su spasili života. Na 12. stručnom simpoziju Ratna bolnica Vukovar 1991. dr. Jura Njavro dodijeljene su 43 medalje, a 6 medalja časti dodijeljeno je posthumno. Mm.